nova tema. Kad ste vi shvatili da hrvatska vlada nema baš šanse non stop poricati svoje aktivnosti, poricanje istrebljenja stanovništva je terorizam, skrivanje genocida je terorizam, vođenje politike koja teži uništenju cijele zemlje je terorizam, poticanje rata vojske protiv civilnog stanovništva je terorizam, neprekidno ugrožavanje cijele zemlje je terorizam, prodavanje oružja teroristima je terorizam, vođenje vojske i policije koji se opiru evropskim i američkim zakonima je terorizam, kršenje UN-ovih zakona o ljudskim pravima je terorizam, testiranje masivnih vojnih oružja na stanovništvu je terorizam, vladanje s organizacijama koje su istrijebile polovicu Afrike je terorizam, trgovanje ljudima ko vrećama krumpira je terorizam, a vladanje sa protuzakonitim organizacijama je terorizam, kršenje ljudskih prava svih građana koji postoje je terorizam. Znači, hrvatska vlada je kako god okrenete teroristi, isto kao i vojska i policija. I osim toga još skrivaju genocide koje nisu ni prijavili. Skrivanje genocida kojeg nisu ni prijavili je isto tako terorizam.